Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na našu jednu konferenciju iz medija gradske uprave. Odmah na početku svim novinarima i novinarkama bi zaželio sve najbolje u 2022. godini. Nadam se da ćemo imati dobru komunikaciju i uspješnu suradnju, kao i do sada. Ja ću danas otvoriti sa nekoliko tema, pa ću onda ostati na raspolaganju za vaša pitanja. Prva tema koju bih htio nešto reći je stanje prijava za Fond solidarnosti. Htjeli smo prezentirati koje je prolazno vrijeme vezano za prijavljene projekte i vezano za ugovorene projekte iz Fonda solidarnosti EU. Znači, kao što znate, radi se o fondu kojim se može financirati isključivo obnova javnih zgrada nakon potresa. Znači, ne može se iz Fonda solidarnosti financirati obnova privatnih zgrada nakon potresa. I stanje 4. lipnja kada smo došli u vlast, kada smo preuzeli upravljanje gradom. Stanje 4. lipnja što se tiče ukupno prijavljenih projekata na Fond solidarnosti EU od strane gradske uprave, gradskih poduzeća i gradskih ustanova je bilo ukupno prijavljeno 479 milijuna kuna. Danas, znači 3. siječnja, je ukupno prijavljeno 1.836.000.000 kuna. Znači, skok je bio od 479 milijuna kuna na 1.836.000.000 kuna, znači 4 puta. A što se tiče ugovorenih projekata u Fondu solidarnosti EU, taj iznos je sada 719 milijuna kuna. Znači, bio je još jedno 137 milijuna kuna na dan kad smo uzeli vlast. Sada je 719 milijuna kuna. Budući da postoje različiti podaci koji se stalno pojavljaju po medijima, htjeli smo to ono nekako razjasniti. Znači, ako gledamo još jedan prijavljeni projekt, tu smo učetvrostručili broj prijavljenih projekata, odnosno njihovu vrijednost. Ako gledamo ugovorene projekte, tu smo više nego 5 puta povećali iznos koji je ugovoren iz što se tiče gradske uprave, gradskih poduzeća i gradskih ustanova iz Fonda solidarnosti EU. Rekao bih nešto vezano o novom preustroju gradske uprave. Kao što znate, od 1. siječnja je stupila odluka na snagu vezana za preustroj gradske uprave koju je donijela gradska skupština. Znači, gradska uprava od 1. siječnja više nema 27 ureda, po čemu je bila, ja bih rekao, rekorder, jer ne znam i dalje da li postoje gradovi sa toliko gradskih ministarstava i to je sada 16 ureda, to smo obećali u kampanji, to smo i isporučili. To je 15 ureda gradske uprave u užem smislu i jedan ured, stručna služba gradske skupštine koja je donedavno i bila izdvojena iz gradske uprave. Nekakvim naknadnim tumačenjem zakona o Zagrebu je vraćena. Mi svakako hoćemo isto tako izdvojiti iz gradske uprave, smatramo da bi gradska skupština trebala imati kontrolu nad tim uredom, a ne gradonačelnika. To je išlo više manje po logici onih VD pročelnika koji se nalaze, ajmo reći, u većim uredima kojima su pripajani na neki način drugi uredi, tako da je pročelnica stručne službe gradske uprave gdje je pripojen i gradski ured za zastupanje i gradski ured za EU projekte, će biti do kavršteljice dužnosti do imenovanja pročelnika na javnom natječaju Dijanora Kobljan-Lulić u gradskom uredu za opću upravu i imovinsko pravne poslove. Znači, ured za opću upravu je pripojen i ured za imovinsko pravne poslove, tu će pročelnik VD biti Krešimir Vladešić i dalje. U gradskom uredu za financije i javnu nabavu, znači javna nabava je pripojena gradskom uredu za financije, tu će VD pročelnica i dalje biti Danijela Juroš-Bečnik, kažem dok se ne pokrenu i završi javni natječaj. Za mjesto samoupravu gdje je pripojen i ured za upravljanje hitnim situacijama će biti i dalje VD pročelnica Renata Šimon. U gradskom uredu za obrazovanje gdje je pripojen i gradski ured za sport i mlade će i dalje biti pročelnica VD Tatjana Dalić. A u službi za informacijski sustav i tehnički poslov, to je novi ured gdje su pripojeni različite tehničke službe iz ureda gradonačelnika i stručne službe gradonačelnika će VD pročelnik biti Igor Plavišić. Da se radi o objektu koji je prije izgrađen, ali se nije čak 15 godina koristio, tako da smo uspjeli riješiti svu tehničku dokumentaciju. Za taj objekt uspjeli smo ishoditi sve dozvole u ovih nekoliko mjeseci i taj objekt je sad konačno stavljen u funkciju za koje
zapravo i bio izgrađen prije dosta dugo vremena. Evo, tu bi stao, vjerujem da ćete imati dosta pitanja, pa stojim na raspolaganju.